Na današnji dan, prije 3 godine, napustio nas je tadašnji gradonačelnik Zagreba, Milan Bandić. Bio je gradonačelnik gotovo neprekidno od 2000. do 2021. godine, uz iznimku od ostavke 2002. pa do pobjede na izborima 2005. godine. 2010. se čak kandidirao i za predsjednika Hrvatske. Svoju političku karijeru je započeo u Savezu komunista Hrvatske, a 1990. godine je prešao u SDP. Ipak, karijeru su mu obilježile brojne izjave poput "ajmo delati" i afere, pa je bio i u zatvoru. Za njegove vladavine se ostvarilo nekoliko projekata. Neki od njih su obnova Bundeka, izgradnja Arene Zagreb, tramvajske pruge, novi tramvaji, a započela je i obnova Sljemenske žičare. Umro je 28. veljače 2021. od posljedica srčanog udara u kliničkoj bolnici Sveti Duh u Zagrebu u dobi od 65 godina. U trenutku svoje smrti bio je gradonačelnik Zagreba s najdužim stažem.